Svi volimo imati prijatelje. S njima se igramo, družimo, dijelimo slatkiše. U školi imamo puno prijatelja, a možda se baš u školi nalazi i vaš najbolji prijatelj ili prijateljica. I Isus je imao puno prijatelja. I ti si Isusov prijatelj. No najbolje Isusove prijatelje zovemo svecima i blaženicima tko su sveci i blaženici? Sveci i blaženici su ljudi kao ti i ja. Posebni su po tome što su činili jako puno dobrih dijela i što su jako, jako voljeli Isusa. Zbog toga su sada u raju zajedno s Isusom. Dakle, sveci i blaženici su ljudi čije su duše u raju. No što su to konkretno sveci radili? Neki su, poput svetog Franje, pomagali siromasima. Franjo se odrekao bogatstva, te je išao zemljom pomažući siromasima. Ljudima je govorio o Isusu, obnavljao prirodu u crkve i stvarao prijateljstva. Sveta majka Terezija je pomagala bolesnicima kojima nitko nije htio pomoći. Ona se trudila olakšati im njihove boli, tješila ih je i družila se s njima postoji jako puno svetaca na svetkovinu svih svetih smo posebno sretni radi svih onih ljudi čije su duše sada u raju bili i ti volio postati svetac zašto ne sve što je potrebno za postati svetac je da budeš dobar prijatelj ljudima da pomažeš slabijima od sebe i onima koji su u nevolji i da voliš Isusa